Pozdrav svima. Izbornik hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić u 13 sati objavio popis putnika koje vodi na europsko prvenstvo, koje će trajati mjesec dana od 11.6. do 11.7. Hrvatska se nalazi u skupini D koja igra u Londonu i Glasgowu. Turnir otvaramo 13. lipnja protiv Engleske, 18. lipnja igramo protiv Češke u Glasgowu, a skupine ćemo završiti 22. lipnja dvobojem protiv Škotske u Glasgowu. Prije samog početka videa, prije nego što počnemo sa videom, ostavite dole like na video, vaš like meni jako puno znači i dijeli ovaj video drugima, ostavite subscribe ako to niste napravili, besplatno je, a meni puno znači ta vaša pretplata. Ako tražite za neku sportsku opremu ili su vam zanimljivi dresovi NK Osijeka, te kažem sportska oprema za bilo koje skoro sportove, posjetite dole link u opisu i podržite moje sponzore Bela Sport, siguran sam da ćete naći nešto za sebe po vrlo povoljnim i pristupačnim cijenama, a sada da previše ne duljim, podijelite ovaj video ako želite, meni puno pomaže. Dakle, u ovom videu ćemo proći kroz svih 26 igrača koji su dobili poziv i naravno kroz one koji su dobili predpoziv, malo ćemo im iskomentirati da li je to bilo očekivano, njihove malo statistike, da li su zaslužili i ukoliko ima nekih iznenađenja u pozivima, proći ćemo i kroz njih, te ćemo vidjeti da li bi ja možda pozvao nekog drugog. I u konačnici ćemo napraviti jednu postavu s kojom bi igrali na europskom prvenstvu. Pozvana su tri vratara kao što je potrebno, a to su Dominik Livaković iz Dinama, Lovre Kalinić iz Hajduka i Simon Sluga iz Luton Towna. Što se tiče vratara, za mene su pozivi opravdani, Dominik Livaković je sigurno zaslužio, o tome ne treba puno ni pričati. Čovjek koji ima 32 utakmice, od toga 15 utakmica bez primljenog gola, ako gledamo samo HNL, da sad ne čupam druge statistike. Lovre Kalinić, povratnik u reprezentaciju, drugi golman, isto bih rekao opravdano, našao je jednostavno sredinu gdje će igrati, našao je svoj Hajduk, svoj dom i igrao je 20 utakmica za bijele i od toga je 10 njih ostavio sa praznom mrežom, tako da vratio se u formu kao rezervni vratar, vrlo dobra alternativa i ja bih ga također pozvao. Idući treći vratar, Simon Sluga, kojeg ne pratimo otkad više nije igrao u Rijeci, točnije u HNL, otkad je prešao u engleski drugoligaš Luton Town, ukupno je nastupio 39 puta i 12 puta je ostavio mrežu netaknutom, ali ne znam, nekako dobar je i sve to, iako i nije sad to toliki problem jer neće se valjda dogoditi da će nam treći vratar braniti, ali ja bih iskreno pozvao Ivicu Ivušića iz Osijeka. A zašto Ivušića iz Osijeka? Mislim da je to vratar koji zaslužuje dobiti barem priliku i u ovim prijateljskim utakmicama koje nas slijede, jer je to vratar, evo, 195 cm je visok, znači tipa ko Kalinić, samo mlađi, ima 26 godina. Brani u Osijeku, odigrao je 35 utakmica ove sezone, primio je 0,7 golova po utakmici, a 20 puta je mrežu ostavio čistom. Znači, samo u 15 utakmica je primio gol, a u 20 ih ga nije primio, tako da definitivno, ne kažem da je Sluga loš, daleko od toga, nije lako braniti u Championshipu, to je jedna od najjačih liga na svijetu, ali mislim da Ivuši zaslužio dobiti priliku u ovim prijateljskim utakmicama. To je čisto samo moje mišljenje. Idemo sada na zadnju liniju u kojoj su pozvani Borna Barišić iz Rangersa, Domagoj Bradarić iz Lila, Duje Čaleta Car iz Marseja, Joško Gvardijol iz Dinama, Josip Juranović iz Legije Varšave, Dejan Lovren iz Zenita, Domagoj Vida iz Bešiktaša, Mile Škorić iz Osijeka i Šime Vrsaljko iz Atletico Madrida. Samo da kažem da neću baš proći kroz statistike svakog igrača, ali bi onda video stvarno dugo trajao, ali ovako, prije svega Mile Škorić iz Osijeka je svima tu iznenađenje. Škorić kada igrao za reprezentaciju, igrao je čak protiv Portugala u Ligi Nacija, Škorić nije odigrao loše. Da kako, Škorić ima 29 utakmica u HNL-u ove sezone, zabio je jedan pogodak, mislim da jedan je bio u kupu, zabio ima dvije asistencije i 14 utakmica njegova ekipa, točnije Osijek, nije primila pogodak dok je on igrao. Odigra otprilike 87 minuta po utakmici, završio 5 puta u momčadi kola. Škorić je vrlo dobar stoper, ali svi smo mi očekivali, kao ja sam, Filipa Uremovića. Uremović je naime skupio 24 nastupa u ruskoj Premier Ligi za Rubin Kazan, odigrao je 83 minute po utakmici, imao je 3 puta se našao u momčadi kola,
i njegov momčad 7 puta nije primila pogodak. Uremović je čak i mlađi od Škorića i to za 5 godina i zato smo ga svi očekivali. Ja bi prije išao po Uremovića, no Uremović je, koliko smo saznali, ozlijeđen, te je Dalić za prvu silu uzeo Škorića i do 1.6. se mora predati popis, tako da će, ako se Uremović vrati i bude spreman, on uskočiti vjerojatno umjesto Škorića. Svi ostali su opravdani, dakle Bariš, Bradarić za ljevoga beka, za stopera Čaleta, Car, Gvardiol, Lovren, Vida, Škorić, s time da Gvardiol može igrati ljevog beka, za desnog beka Vrsaljko i Juranović. Tako da eto, što se tiče stopera, ne bih više ništa mijenjao, niti ljevih bekova. Idemo na vezni red gdje su pozvani Milan Badelj, Marcelo Brozović, Luka Ivanušet, Mateo Kovačić, Luka Modrić, Mario Pašalić i Nikola Vlašić. Vlašić ima isto neke probleme s ozljedom, ali očito će biti spreman. Ovim standardnim igračima i zašto su dobili poziv i neću toliko pričati, nego hajmo ovim novima kojima su tek dobili poziv, pa hajmo na statistiku Luke Ivanušeca. A on u HNL-u ima 30 nastupa, od čega je 23 počeo od prve minute, 67 minuta po utakmici, 5 puta je bio momčadi kola, ima 7 gola i 3 asistencije. Po utakmici ima 85% točnih dodavanja i to je to od nekih bitnih statistika. Luka Ivanušec je odličan igrač po tome što može pokriti i sredinu, ali i oba krila. I to je u Dinamu u Europi protiv Tottenhama i ostalih momčadi igrao jako dobro. Oni Majer su se mijenjali za krilo, ali nekako Ivanušec se tamo bolje snašao na tom desnom krilu. A svakako Ivanušec i par ovih reprezentativaca koji su prije igrali za U21 će prvo odigrati Euro sa mladom repkom, pa će se onda priključiti seniorima. Idemo u napad, tu su Josip Brekalo, Ante Budimir, Andrej Kramarić, Mislav Oršić, Ivan Perišić, Bruno Petković i Ante Rebić. Josip Brekalo igra odlično za Wolfsburg, pričalo se oko njegovog transfera, koliko sam ispratio, ne mora biti sad baš da je točno, ako sam pogriješio ispravite mi u komentarima, ali Josip Brekalo igra jako dobro u prošli tjedan ili pretprošli utrpao je hat-trick u pobjedi njegovog Wolfsburga koji se bore za, mislim, za Ligu prvaka. Ante Budimir igra odlično u Osasuni, pogotovo u zadnje vrijeme. Uhvatio je formu taman pred Euro, zabija golove i to je ono što nas može veseliti. Andrej Kramarić također za Hoffenheim uvijek igra fantastično i uvijek je jednostavno tamo glavni i najbolji igrač ekipe, ali kad dođe u reprezentaciju malo se pogubi, ne odgovara mu sustav igre, ali nadamo se da ćemo vidjeti Andreja u onom izdanju kakav on je i kakav može i zna biti. Mislav Oršić je također dobio poziv, dobro, on ga je već dobio i odigrao je par utakmica za reprezentaciju. On u HNL-u ima 32 nastupa, od čega je 29 utakmica počeo od prve minute, po utakmici dobije 78 minuta, 10 puta je čak završio u momčadi kola, ima 16 pogodaka i 7 asistencija, definitivno zasluženo da je dobio poziv, zaslužio je to svojim igrama, ne samo u Europi, nego inače Oršićeva kvaliteta udarca je vrlo, vrlo velika, no u Hrvatskoj se još nije baš našao, ali vjerujem kada ga krene da će ga teško ko zaustaviti. Ivan Perišić kao i Marcelo Brozović su osvojili talijanski Scudetto s Interom nakon dugo vremena. Perišić je odigrao čak drugi dio sezone, koliko sam vidio, na wing back, tako da je igrao više kod ljevog beka u Interu, što je odigrao čak jako dobro. I vidjet ćemo kako će se sada snaći u reprezentaciji, budući da su to novi suigrači, nova sredina, mislim novi suigrači. Baza reprezentacija je ista, ali svaki put je to drukčije kada se mijenjaju klubovi reprezentacije. Zato igračima je teže igrati u reprezentaciji koliko god ono dobro igrali u klubovima. Bruno Petković je priča za sebe, on je stvarno vrlo kvalitetan i dobar napadač. Svi znamo što može Bruno Petković, no o njemu neću previše govoriti s obzirom da je on isto tako čovjek koji i kad je na 20% opet vuče reprezentaciju, nadajmo se samo da će biti na svojem pravom nivou i vjerujem da Bruno Petković može biti značajan faktor hrvatskog napada na ovom europskom prvenstvu. Ante Rebić također, krilo koje nije bilo u formi u kvalifikacijama kada smo igrali i protiv onih Azerbajdžana, sjećate se kada ga je Dalić gurao, iako nije bio u formi, sada je u formi, pa možda je i u formi života, spreman je na sve i svašta, pa hajmo se nadati da će onda sa reprezentacijom uspjeti stvariti neki veći uspjeh, iako teško može veći uspjeh od drugog mjesta u Rusiji, ali vidjet ćemo. Pred pozive su dobili također igrač kojeg sam spomenuo da sam očekivao da će dobiti poziv, to Ivica Ivušić, golman Osijeka. Tu su Filip Uremović, Marko Livaja iz Hajduka je dobio pred poziv, kao i Kristijan Lovrić iz Gorice, moram biti iskren. Nisam očekivao ni da će dobiti pred poziv budući da se ozlijedio i sad se vraća tek u formu, ali ajde, pred poziv, mogu reći ok, ajde, zaslužio je, stvarno je zaslužio. Da se nije ozlijedio, možda bi mogao
ono bit i pozvan, a ovako mislim da će ostati na predpozivu. To je Tomo Bašić iz Bordeauxa, Lovro Majer iz Dinama koji je ostao na predpozivu, Nikola Moro koji bi nam možda i trebao, budući da to se uvijek ponavlja da nam je Brozović tipa jedini zadnji vezni, onda ne znamo šta ćemo ako nam se on ozljedi ili ima kartone ili ga se izvede, onda smo u problemima, ali eto on je ostao na predpozivu. I Martin Pogrečić iz Wolfsburga je također na predpozivu. Pišite mi kog bi vi zvali, jeste li zadovoljni s popisom i u konačnici slažete li se sa mnom, svako ima svoje mišljenje, otvoren sam da u komentarima zajedno prodiskutiramo ovu temu. Samo ću reći da mi jedna stvar bode za oči, Milan Badel ne dobija toliko prilika u reprezentaciji, u svoj Genoi i u Serie A igra vrlo dobro i ne znam zašto ne dobija prilika. Ako već neće dobiti priliku, ja bih prije pozvao Nikolu Moru umjesto Milana Badelja i mislim da je to stvarno više vrijeme za takav neki potez. No, sad ćemo ići sastavljati postavu sa svim tim igračima, naravno računat ću samo ove koji su trenutno dobili poziv, dakle ako dok vi ovo gledate je došlo do nekih izmjena jer još ima Dalić pravo mijenjati do 1.6. jednostavno ja sam mijenjao koji su igrači kao što sam pročitao u ovom trenutku bili na pozivu, dakle krenimo. Dakle ovo je isključivo moje mišljenje i svako ima svoje, tako da rado ću poslušati vaše u komentarima, pa krenimo. Počet ćemo s golmanom, Dominik Livaković na golu, mislim da tu nema puno priče, Livaković da garantirano golman ove reprezentacije. Krenimo prvo sa obranom u kojoj sam htio staviti lijevom boku Guardiola, pa onda u vidu Čaletu Cara i Vrsaljka i onda sam se sjetio je da sam htio izbjeći možda previše mladih igrača zbog podnavodnog neiskustva, ali mislim da ću morati ipak staviti kako mislim da bi stvarno bilo najbolje. Dakle, lijevi bok će biti Domagoj Bradarić, stoperi Joško Guardiol, duje Čaleta Car, desni bek ako bude spreman Šime Vrsaljko, ali imat će kvalitetnu zamjenu Josip Juranović, će ga vjerojatno mijenjati. Sredina, dva igrača su zagarantirana, dakle dva zadnja vezna će biti Brozović i Luka Modrić. Zašto Modrić? Zato jer je Modrić već u godinama i nekako dovoljno on kreacije donosi sa zadnjeg veznog, a ispred njih ćemo staviti Nikolu Vlašića, dakle na ofanzivnog veznog. A što se tiče napada, iako imamo puno napadača tipa Budimir, Petković, Kramarić, nekako imam osjećaj da bi bilo najbolje staviti na napadača, znači na najofanzivnijeg igrača ove reprezentacije, Antu Rebića koji tako igra u Milanu, najofanzivnije igra vrlo dobro, pokušati tako u prijateljskim utakmicama vidjeti kako bi to funkcioniralo. Lijevo bi stavio Ivana Perišića, a desno Josipa Brekala kojeg bi rotirao sa Lukom Ivanušecom i to bi bilo mojih prvih 11 koji bi furao u reprezentaciji. Pišite vi svoja mišljenja, ja sam uzeo za primjer 4-2-3-1 formaciju. Naravno ja samo kao promatrač bih stavio ovako, no na Daliću je da vidi kako će i šta će. Ipak on radi s tim ljudima i zna što radi. Ovo je samo neko moje mišljenje. Nadam se da vam se video svidio, jer se meni je svidio snimati ga. Uskoro vam stiže sadržaj vezan za Euro i na kanalu, bit će svašta, neću vam još ništa otkrivati. Pretplatite se ako niste, ostavite like na video što da ne, mi se vidimo u nekom narednom videu, točnije sutra u pregledu kola koje sam odgodio zbog ovog videa sa popisom reprezentacije, mi se vidimo narednog puta, a do tada lijep pozdrav.